Drago mi je da vas mogu pozdraviti iz studija Glas Amerike ovdje u Washingtonu. Ja sam Ivica Puljić. Iz State Departmenta poručuju američko-izraelski odnosi nisu u krizi. Sjedinjene Države i Izrael nastoje ublažiti spor oko nastavka izgradnje židovskih naselja u istočnom Jeruzalemu. Tako je državna tajnica Hillary Clinton izjavila da ne vidi krizu u američko-izraelskim odnosima unatoč toga što je oštro osudila nastavak izgradnje spomenutih naselja. Danas bi moglo doći do telefonskog razgovora između izraelskog premijera Benjamina Netanjahua i državne tajnice Hillary Clinton, koja je prošlog tjedna zatražila od Izraela odgovor na američku zabrinutost zbog izraelskog plana. State Department je objavio da se američki izaslanik George Mitchell neće susresti s izraelskim i palestinskim dužnosnicima prije sastanka kvarteta za Bliski istok u četvrtak u Moskvi. Da podsjetimo, Izrael je objavio da će nastaviti s planom izgradnje naselja upravo kada je u Jeruzalem stigao američki dopredsjednik Joe Biden, što je ocijenjeno kao diplomatska uvreda Sjedinjenim Državama, a američki su mediji objavili da je taj izraelski potez označen kao prst u oko predsjednika Obame. Američka vlada se energično protivi izgradnji izraelskih naselja u istočnom dijelu Jeruzalema. Meksički predsjednik Felipe Calderón i američki veleposlanik Carlos Pascual su u Ciudad Juarezu predstavili zajednički program dviju zemalja protiv narkokartela koji optužuju za ubojstvo dvoje Amerikanaca. Međutim, meksičkog su predsjednika dočekali ljutiti prosvjednici nezadovoljnim mjerama koje vlada poduzima protiv nasilja. Gospodin Calderón je izjavio da bi Sjedinjene Države trebale pomoći Meksiku u borbi protiv kriminala. Zajednički posjet je uslijedio nakon što su u subotu ubijeni jedna američka djelatnica američkog konzulata, njezin suprug Amerikanac i meksički suprug jedne druge djelatnice istog konzulata, što bi moglo predstavljati odgovor na američko-meksičku borbu protiv droge. Takvi napadi na službene predstavnike Sjedinjenih Država u Meksiku do sada nisu zabilježeni. Do kraja misije o Tigeru Woodsu i debljini kod američke djece, no prije toga da vidimo kako je Facebook pobijedio Google. Društvena mreža Facebook prvi put imala više korisnika u tjedan dana od američkog diva Googla, te je tako postao najposjećenija stranica u Americi, što ukazuje na promjenu načina kako Amerikanci dolaze do internetskih sadržaja. Broj korisnika Facebooka udvostručio se u roku od godinu dana i prerastao s 200 na 400 milijuna, pokazala je studija koju je provela tvrtka Hitwise. Inače, u Americi na Google i Facebook otpada 14% svih posjeta internetskim stranicama. Google se nalazio na prvom mjestu ove ljestvice od 15. rujna 2007. godine. Najbolji golfer svijeta Tiger Woods vraća se na profesionalne golf terene na velikom turniru US Masters koji počinje 8. travnja u američkoj saveznoj državi Georgia. Zbog najvećeg seks skandala u koji je bio uključen jedan sportaš, Woods nije na golf terene izlazio od sredine studenog. Početkom prosinca ispred svoje kuće na Floridi razbio auto dok ga je ljuta supruga naganjala palicom za golf, a potom su mediji malo pomalo razotkrivali burne Tigerove izvanbračne afere. Woods je dalje broj jedan na ljestvici najboljih svjetskih golfera, ali je ostao gotovo bez jednog većeg sponzora iz bitno umanjenog zarada. Supruga američkog predsjednika Baracka Obame, Michelle, pozvala je američku prehrambenu industriju da počne proizvoditi zdraviju hranu, pogotovo onu koja je popularna među djecom. Američka prva dama je prije nekoliko mjeseci započela akciju protiv ekstremne debljine kod djece, naglašavajući važnost zdrave prehrane i tjelovježbe. Michelle Obama vodi kampanju da se u prehrambene proizvode koji su popularni među djecom stavlja manje masnoća, soli i šećera. Ona smatra da je potrebna korjenita promjena ne samo u načinu prehrane najmlađih Amerikanaca, već i u reklamiranju pojedinih proizvoda. Gotovo trećina američke djece ima višak kilograma, dvostruko više nego 1980. godine. Za kraj samo nakratko skoknut ćemo do Bijele kuće da vidimo kako to danas izgleda čuvena fontana. Naime, voda u toj fontani je danas zelena, razlog slavimo, obilježavamo Dan Svetog Patrika, veliki irski praznik, a Bijela kuća je obojala vodu u zeleno kao svoj doprinos proslavi ovoga praznika. Naime, zelena boja je jedan od zaštitnih znakova Dana Svetoga Patrika. Mnogo vam hvala što ste bili iz Glasa Amerike i vidimo se ponovno sutra. Doviđenje.